Suradnjom založbe Chiara i Primusa nedavno je u Sloveniji objavljena moja knjiga Smrt transhumanizmu, sloboda narodu. Njen prvi dio se bavi primarno transhumanizmom. To je jedna ideologija, filozofija, čiji naziv još nije dovoljno poznat, bit će sve poznatiji, koji se temelji na spajanju čovjeka i stroja. Naravno je jasno ko će u toj podjeli izvući deblji kraj, jer je čovjek daleko složenija pojava od strojeva koji su vođeni algoritmima i procedurama. Međutim, transhumanizam koji obećava u svojoj srži i sadržaju te riječi napraviti čovjeka više nego čovjekom, boljim čovjekom, u stvari se temelji na nekim pretpostavkama o čovjeku koje možda nužno i nisu točne. Nije transhumanizam samo ugrađivanje metalnih dijelova u čovjeka. Transhumanizam je jedna filozofija koja, kao što vidimo sada 2020. na 2021. kad smo ušli, mogli smo reći, u transhumanističko doba, filozofija koja smatra da će čovjeka promijeniti tako što će cijeli ljudski rod promijeniti u jedan kolektivitet u kojem će ljudi biti odvojeni atomi preko nekih udaljenih centara međusobno spojeni. Što je naravno potpuno drugačije od prave prirode čovjeka gdje je on individualac prema zajednici. Transhumanizam, osim što omogućava kroz privid olakšavanja života spajanje čovjeka kroz elektronske medije, on nužno zahtijeva i transformaciju cijelog društva u slični kolektivni entitet kojeg bi ljudi bili samo atomi u nekakvim zatvorenim prostorima, socijalno distancirani i slično. Nije transhumanizam s nama od jučer. Civilizacija sama, potom eugenika u 20. stoljeću. Svi su oni nastavili kolektivistički poboljšati ustroj pod cijenu pojedinaca. Eugenika je recimo nastojala ukloniti iz društva na neki način defektne pojedince. Danas se to radi na drugačiji način. Danas se to radi kroz standardizaciju. Znači standardizaciju ljudi za početak, pa i svega drugoga, gdje bi zapravo ljudi trebali izgubiti onu svoju urođenu nepredvidljivost, onu svoju urođenu međusobnu različitost. Bojim se da ćete sve ostalo što pričaju transhumanisti, a ti transhumanisti nisu nekakvi skriveni dečki, to su vrhunski svjetski znanstvenici koji obećavaju čovječanstvu da će nadići smrt time što će se, kako oni kažu, loadat u cloud. Bojim se da ćete sve ostalo morati potražiti na stranicama knjige.